Ovo je hrvatska nacionalna staklenka za med. O njoj se govori već godinama, ali do sada je bila samo ideja. Sada je na sreću svih pčelara u Republici Hrvatskoj postala i stvarnost. Po čem se ona razlikuje od one prijašnje koje ste vi imali? Pa specifično je, novi je taj dizajn i trebala bi biti prepoznatljiva i uz oznake normalno meda sa hrvatskih pčelinjaka, na kojem su i serijski brojevi i sve. Svrha ove staklenke je zaštita izvornog hrvatskog meda. U njoj se može naći samo i isključivo provjereni med hrvatskog porijekla, pa će od sada kupci točno znati što kupuju. Pčelarima je zato ovaj projekt vrlo važan. Važno je da bude prepoznatljivo, da ljudi budu sigurni, da je prepoznatljivo da to znači hrvatski med, a ne med sa oznakom iz EU i nije iz EU. Najbitnije je da znači u toj staklenki bi trebao bi biti samo čisti hrvatski med sa hrvatskih pčelinjaka i da bude prepoznatljivo u trgovinama, da ljudi znaju šta kupuju. Hrvatska staklenka, zahvaljujući još jednom projektu Ministarstva poljoprivrede, došla je i u hrvatske škole. Školski medni dan održan je 7. prosinca na blagdan Svetog Ambrozija, zaštitnika pčela i pčelara. Riječ je o projektu kojemu je cilj prvašićima pojasniti važnost konzumiranja meda. U projektu su na području Brodsko-posavske županije sudjelovala 4 pčelara. Kako to da ste se vi uključili u taj projekt? Pa ja sam se uključio još ljetos jer sam tražio, dobio sam ponudu u stvari od Ministarstva poljoprivrede. Ja sam onda pristupio tome čisto radi brendiranja, radi neke kvalitete, neke sigurnosti, da bude prepoznatljivo, da ljudi znaju da je to kvalitetno, da je to pod nekim nadzorom i kontrolama. Iako postoje načini na koje se kvaliteta može utvrditi, kupci često ne znaju što konzumiraju. Kako prepoznati da je riječ o pravom medu? Pa najbolji način prepoznavanja pravog meda da je on kristaliziran. A što ljudi, kupci najviše traže, daj mi onaj tekući. Samo da je tekući. A malo ko uzima kristalizirani med. To je jedna od prvih karakteristika i prirodna karakteristika meda, da se kristalizira. Neki prije, neki kasnije, ali glavnom s vremenom on se mora kristalizirati. Od sada će se pravi med moći prepoznavati i po staklenci. Školski medni dan je iza hrvatskih pčelara, iza njih je još jedna sezona, ali to ne znači da zimi nema posla. Pčele su pripremljene, uzimljene, nemamo oko njih sada ništa. Jednostavno imamo drugi poslova sređivanja, košnica, okvirova, užičavanja, utapljanja voska, satnih osnova. To sve radimo preko zime dok ne počne sezona. Nove mjere ministarstva ostavljaju pčelarima prostora da se brinu o važnijim stvarima. Kakvi su planovi za budućnost? Pa lagano, nećemo preterivati, malo ćemo se još proširiti. Dok budemo mogli sve to stići napraviti da to bude kvalitetno, jer ne vredi puno, a da se ne može kvalitetno servisirati to sve. A dok god bude kvalitetno, bit će i u nacionalnoj staklenci.